Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji, na još jednoj ljetnoj pozornici. Ovoga puta jedan poseban ambijent, ali baš kao što ste to i navikli, nastojimo ljetnu pozornicu u emisiju koja govori i progovara o igrama uvijek smjestiti na jedan vama dragi, poznati ili malo manje poznati dubrovački kutak. To je ujedno i poanta, naime, dubrovačke ljetne igre i onako se vole podičiti brojnim ambijentalnim pozornicama. Danas je s nama, a samim time i s vama, prva gošća u nizu, Marija Kuhar-Šoša, sopranistica koja gostuje ne po prvi put u Dubrovniku, već ste s nama neko vrijeme i dobro ste znana gošća dubrovačkoj koncertnoj publici. Dobar vam dan. Dobar dan. Evo, drago mi je da sam opet s vama, s Dubrovčanima i svima onima koji se nalaze u gradu i koji se žele naći u gradu i percipirati kulturu koju dolazimo zapravo ovdje predstaviti, obogatiti još dodatno ove lijepe zidine i ove lijepe ambijente dubrovačke i ova lijepa srca dubrovačka. Evo, stvarno sam sretna da sam ovdje već nekoliko puta u Dubrovniku. Imala sam koncerte sa Dubrovačkim simfonijskim orkestrom za Božić pa za Proljeće i nekako osjećam se pomalo dio Dubrovnika, više mi nije strano gdje se tko i što nalazi. Evo, uživam u vašem Adio i Kenova, lijepo mi je tu. Ljetne igre vam nisu strane i prošle godine ste bili, mi govorimo o ambijentalnim pozornicama, a na Lokrumu je jedna posebna, mi volimo reći naša zelena oaza, tu na domak grada, a u stvari ipak nekako izdvojena kao pozornica za vas koji ste zasigurno svjedočili brojnim pozornicama, brojnim događanjima, brojnim nastupima, na kraju krajeva i operama. Kako vam se činilo upravo biti i doživjeti taj naš Orlando na Lokrumu? Pa sam Orlando je već velika stvar. A onda k tome još Lokrum, po meni je još veća stvar. Biti oslobođen okova koncertnih dvorana koje su na neki način veliki prijatelji pjevaču, da budemo realni. Puno je lakše pjevati u koncertnoj dvorani koja vam pomaže za akustiku, ali osloboditi se tih okova i odjednom naći se slobodan na otvorenom prostoru, u jednom vrtu, među zečevima, zanimljivo je, pomalo bilo i teško, ne mogu lagat, teško je priviknuti se na takve situacije, ali ta čarolija koju vam daje nešto tako lijepo i tako povijesno značajno kao što je Lokrum, zapravo nekako pomaže vam da pređete preko tih okova akustike i date ono najbolje od sebe. A samim time moram priznati da sam naučila da ne znači da samo koncertna dvorana ima akustiku. To je samo poznata akustika i otvoreni prostor ima neku svoju akustiku, samo se mi moramo s njom upoznati. Mislim da smo se prošle godine dobro s njom upoznali i da smo uspjeli prihvatiti što nam je dato u otvorenom prostoru, a ima jako puno toga. Večeras imate koncert u sklopu 69. Dubrovačkih ljetnih igara. E, nije takav prostor, ali opet je jedan jako poseban, ako se ne varam, u crkvi Male Braće. Što točno publika može očekivati večeras? U crkvi Male Braće izvodimo Mozartovu C-mol misu, jedno grandiozno djelo koje ja se nadam da će publici omogućiti da se u tom lijepom, predivnom sakralnom prostoru u crkvi da se malo umire i poniknu sebe same i odvoje nekih sat vremena za ono što nekako prođe mimo nas u danu, a to je ona tišina duše, a opet ljepota glazbe. Nekako ja se nadam da bi to trebali mi postići, da dovedemo u takvo stanje publiku, ali ne samo publiku, nego i sebe. Ja jako ko dio ovog solističkog četverolista, a to su Ivana Lazar, prvi sopran, ja drugi sopran, Krešimir Špicer, tenor i Leon Košavić, bariton, na čelu sa mladim perspektivnim maestrom. Mislim da ćemo se itekako potruditi, inspirirani tom predivnom crkvom i tom čarolijom crkava, koje crkve u sebi nose, tu duhovnost i mir, da ćemo uspjeti to nekako usisati i dati ponovno publici.
Jako ste zgodno ovo rekli, četverolisti, vrlo mladi, ako se ne varam, četverolisti, plus naravno maestro, mladi dirigent, jako sposoban, nadaren. Zanima me jedna stvar, opera, nekako je svi shvaćamo, glazbu obožavamo, velika većina ljudi u njoj nalazi i lijepi osjećaj i na neki način utočište, glazba uljepšava sve oko nas. Ali operu shvaćamo jako ozbiljno. Vi ste mlada osoba, izuzetno mlada osoba. Kako, ili ste od uvijek željeli postati baš opernom pjevačicom ili je to nekako dolazilo postepeno, otkud? Ja sam željela biti pjevačica, glumica i sve ono što ide, ali baš opera. Pa eto, ja nekako uvijek svjedočim, moram reći tu istinu, koliko god to nekom smiješno. Kriva je opera Box i kriv je Freddie Mercury, Montserrat Caballé i poznata pjesma Barcelona. Tako da evo, to su krivci zašto sam ja operna pjevačica. Ja sam, ono što bi se reklo u najpozitivnijem smislu, obično dijete sa sela. Kažem ponovno u najpozitivnijem smislu. U to doba kad sam ja bila mala, nismo bili bombardirani možda ovakvim načinima i ovakvim stvarima kojima su bombardirana današnja djeca. Pa prema tome jedini utjecaj koji sam ja u Žminju, u Istri, u malom selu Kuhari mogla imati je zapravo utjecaj televizije što se tiče klasične glazbe. Roditelji su ponovno u najljepšem smislu riječi normalni, staloženi, obični ljudi koji su se bavili svojim poslovima, odgajali djecu najbolje što su znali i mogli i dali nam svu svoju ljubav, ali nisu sami po sebi imali otkriven još taj svijet umjetnosti. Pa evo, meni je to pomogla televizija, onda sam ja njih ovako začarala i moram priznati, jako sam sretna i ponosna, što moji roditelji sad jako vole tu operu koja je zarazna, to jednom kad pogledate, to krene. U jednom trenutku čini mi se da su i ona poznata svjetska tri tenora, dok je još Pavarotti bio tu prisutan na ovim prostorima, iako je on sve prisutan sa svojim dijelom, nekako su napravili taj neki crossover i čini mi se približili tu ozbiljniju, ajmo reći, ipak glazbu i mlađim generacijama. Vaše možda mišljenje, opera u Hrvatskoj, svjedočimo razno raznim egzodusima mladih, sposobnih ljudi, također umjetnost je jedna kategorija koju malo zanemarujemo na našim prostorima, ipak ne davaju se toliko prostora, pogotovo nekim ozbiljnim trenucima. Kakva je situacija, vjerojatno ste svjedočili i prisustvovali u inozemstvu na brojnim koncertima. Hrvatska, svijet, gdje smo mi tu? Pa evo, mi pokušavamo nešto. Ja već jako dugo kao slobodni umjetnik pjevam na tržištu. Iako sad zadnjih 3 godine djelujem kao docent na Pulskom sveučilištu na Muzičkoj akademiji u Puli. I evo sad kao docent pjevanja na Muzičkoj akademiji u Puli imam i ja jednu obavezu iznjedriti ono najbolje od mladih ljudi koji žele biti pjevači. Sad, naravno da ja znam i ovo činjenično stanje tržišta kakvo je. Ne, nije lako. Ja ne mogu nikom lagati. Nije lako. Mi smo zemlja koja se razvija u nekim pogledima. I moramo toga biti svjesni. Nismo toliko veliki kakva je Njemačka. Naravno da u Njemačkoj ima najviše opernih kuća po broju stanovnika. Imaju sasvim drukčije organiziranu kulturu. Drukčije se financijski prema kulturi odnose. Ali ne samo to, nego i tamo svaki manji grad ima razvijenu kulturnu scenu. Ja mislim da smo mi na najboljem putu da budemo fantastični. I nisam pesimist. Smatram da svaki nastup moj i mojih kolega ide u tom smjeru da pokažemo da ide naprijed. I kad nije sve fantastično, ne smatram da se moramo ugledati na razvijene, fantastične zemlje koje su uspjele nešto napraviti. Ne u smislu da ih želimo kopirati. Ali mislim da bi bilo jako dobro da razmišljamo u smislu otvaranja radnih mjesta u kulturi, što bi uvelike zadržalo naše umjetnike ovdje. To je po meni recimo jedan takav problem koji se pojavio. Opet s druge strane, bude li dovoljno predstava i dovoljno koncerata i bude li publika željna toga, a
ja smatram da publika je željna, što će se i večeras pokazati kad bude krcata crkva, smatram da će onda i kultura ići naprijed. Mi trebamo davati, publika treba uzimati i u tom smjeru mislim da će sve ići kako treba. A s druge strane, ja nisam niti ministar, niti sam nitko na nekim višim pozicijama da bi sad to sročila u velike elaborate i rekla kako to treba ići. Kad bi se s time bavila, onda bi vjerojatno brojke bile malo jače izražene. Za sada samo pjevati. Možda, evo, polako privodimo kraju. Po vašem mišljenju, voli li se Dubrovnik i opera? Ja mislim da se obožavaju. Mislim, rekla sam vam već da smatram da nema čovjeka koji ako si oduzme onako jedan dio vremena u danu pa se posveti umjetnostima. Naravno, sad pričamo o operi, ali nije tu samo opera, ima tu i ostale grane umjetnosti. Ja osobno jako volim slikarstvo, jako volim književnost. Mislim da ako se otvorimo umjetnosti, ma gotovo, zarazit će nas ko neka neizlječiva gripa, to je naprosto zarazno. Što pjevate kad ne pjevate operu? Ne pjevam. Nemoguće. Šalim se. Imam kćer Doru od 8 godina i supruga koji je pijanist i evo suprug Mario, Šoša, i kad ne pjevamo i kad nismo jako ozbiljni, onda sa kćeri uživamo u najnormalnijem pop roku i svemu onome što svi normalni ljudi slušaju, što se vrti po kafićima, da, i ja to volim. Ma nisam ni sumnjala, dakle sve, svaka dobra glazba apsolutno dolazi u obzir. Marija, kratak razgovor, ali hvala vam za ovo naše inicijalno druženje. Pretpostavljam da će prilika biti još nakon božićnog koncerta Dubrovačkog glazbenog proljeća, ljetnih igara. Sad vas čekamo na jesen, to je jedino, dakle, razdoblje u kojem niste bili. Pa eto, razgovara se o svemu i svačemu, nećemo ništa odavat. Kad se vidimo, vidimo se, a onda se nadamo i čujemo. Odlično. Odlično, Marija, hvala vam lijepa. Želimo vam ugodan boravak u Dubrovniku i naravno do neke nove prigode. Hvala vama. Ljetna pozornica, još uvijek smo u društvu jednog od protagonista večerašnjeg koncerta u crkvi Male Braće. S nama je Leon Košavić. Kažu, vrlo već svjetski poznati bariton, jedan od najperspektivnijih i trenutačno kažu i najtraženijih mladih opernih pjevača. Jesam li dobro rekla? Dobar vam dan. Dobar dan. Pa sad svi ovi superlativi, naravno uvijek ima i bolji u svijetu opere. Ja uvijek i na natjecanjima stvarno, mislim, najtraženiji, to je sve subjektivno, znate kako ko kaže. Dobro, subjektivno, ali činjenica je da ste krenuli onako jednom lijepom uzlaznom putanjom, puno je gostovanja mimo granica Lijepe naše, puno lijepih i zanimljivih i konkretnih ugovora koji upravo imaju, ukazuju na to uzlaznu putanju. Pa zadovoljan sam kako se moja karijera razvija, ne mogu se stvarno požaliti. Tako da radim većinom vani, u Engleskoj, u Francuskoj, u Njemačkoj, u sjevernim zemljama, Skandinaviji. Tako da, eto, mislim, nije to ništa sad posebno. Ja jednostavno radim svoj posao, to je kao što vi radite svoj posao. Naravno ga radite najbolje što možete. Marija nam je vaša kolegica, vjerujem i prijateljica, rekla kako jednostavno to se voli i glazba je ono što radite, što vam okružuje cijeli život, naravno. Međutim, jeste li od uvijek, kad smo nju pitali, jeste li od uvijek vi željeli biti operni pjevač ili ste ipak vi krenuli nekim drugim smjerom? Čini mi se da je nešto bilo totalno drukčije od glazbe. Mislim, još uvijek gajim ljubav prema tome i meni je ta veliki interes mi je za strojarstvo. Recimo, to mi je danas hobi. Ali nevjerojatno. Možda da sam krenuo na strojarstvo, bi mi pjevanje bilo hobi danas, tako da
eto, jedno drugo nadopunjuje, zato jer me prije dok sam išao u recimo srednju školu, kad sam bio koncentriran na taj dio, znači ne glazbenu školu, nego srednju gimnaziju, onda me pjevanje opuštalo. A sada me opušta ovaj hobi, to jest, mislim, strojarstvo. Nije to sad strojarstvo u tom punom smislu riječi, ali uvijek volim raditi nešto rukama, imam doma radionu i tako. Ono, znam se zaključati u nju po 4-5 sati i uživam. A to je znači vaš onaj ispušni ventil, svakome da, treba. Da, da, naravno. Leone, je li teško, dakle, opera, opet se vraćam na istu tu neku konstataciju, nam uvijek zvuči jako ozbiljno i to jest ozbiljna stvar i ozbiljna glazba, međutim, koliko je teško pripremati se, nastupati i pjevati u operi, nije samo pjevanje i pritom ne mislim samo pjevanje. To je uistinu objedini sve. Tu je i gluma i nastup. Na kraju krajeva trebate uvjerljivo donijeti jednu ulogu, jedan lik. Da, mislim, opera sad, možda se ona čini ozbiljnom ili možda i ovisi koja opera. Ima tako je stvarno, percipiramo. Da, ali gledajte, u nekim operama stvarno imate neka mjesta koje vidite da se ovaj skladatelj stvarno našalio u tom vremenu na nekoga ili se šalio sam sa sobom. Recimo u Mozartovom Don Giovanniu imate u finalu jedan isječak iz Figarovog pira. I onda Leporello kaže, a ovo mi je jako poznata melodija. On se sam sebi šali, znači nije to toliko ozbiljno, naravno u ozbiljnim dijelima, u ozbiljnim operama je ozbiljno. A sada pripremanje za tako jednu ulogu, naravno da opera objedinjuje i glumu i pjevanje. Tako da to je jedan, ja mislim, kompletan teatar. Koji iziskuje iz pojedinca sve. Dakle, on mora i glumiti, mora, naravno, glumci vježbaju to pričanje na dahu, ali oni pričaju, mi moramo još uz to sve paziti i na tempo, to jest ne možemo si dozvoliti da oblikujemo rečenice kako nama dolazi u tom trenutku, već taj tempo i meta rečenice mora biti uvijek isti. U tome je razlika možda između glumaca i između pjevača. Što su pjevači možda malo, oni su glumci sa nekim ograničenjima. Negdje, a negdje imaju i više slobode. Bude li treme? Dakle, mladi ste čovjek, ako se ne varam 26, da. 26 godina, jako mladi čovjek. Bude li treme ili je upravo prednost u tim godinama što možete izaći na pozornicu ili postoji ona odgovorna trema? Uvijek ima treme. Svi mi imamo tremu i to je dobro da je ima. Naravno, postoje više vrsta treme. Postoji ona loša trema koja vas blokira i postoji dobra trema koja vam daje krila. Tako da, mislim, naravno, prije kad sam počinjao i imao prve nastupe, imao sam tu lošu tremu, mislim, stvarno veliku. A sad što više nastupam, to je trema manja i prerasta u tu jednu pozitivnu, to je jedno više veselje i očekivanje. Vas sam negdje, istražujući sve što mogu, podatke do kojih mogu doći, negdje sam jedan isječak pronašla. I moram priznati da me to baš oduševilo što vam znači Mr. Morgan. Dakle, uistinu ima od toga, čini mi se, neko vrijeme, da. Ali jako je bilo zgodno čuti. Volite li vi takvu vrstu glazbe mimo opere? Da, da, obožavam takvu vrstu glazbe, stvarno. Mislim, ti naši stari pjevači, znači, ne znam, Robić, oni su pjevali, jako ih volim slušati, zato jer oni stvarno pjevaju prirodno i pjevaju lijepo i pjevaju svojim glasom. Znači, tu nema nikakve elektronske obrade, nema ničega. Znači, oni su jednostavno prezentirali ono što oni jesu. Tu nije bilo nikakvog, mislim, računanja ili mijenjanja nečega kako bi se više svidlo publici. Znate, to je jednostavno, oni su, na njima se vidi da su oni, kad su pjevali, pjevali su za svoju dušu, a to su sve dijelili sa publikom. Da. Pretpostavljam da i vi sada dijelite na svoj način ovo sve sa publikom. Večeras koncert, evo ljetne igre. Koliko vam znači biti u Dubrovniku i uopće biti dijelom Dubrovačkih ljetnih igara, jednog od festivala koji uistinu u 47 dana ponude šarolik odabir inih kulturnih događanja. Stvarno su i svjetski poznati glazbenici, uopće kulturnjaci, dijelom tog festivala i vole biti na njemu.
Pa puno mi znači. Što činjenica da sam u Dubrovniku, gradu koji ima nevjerovatnu povijest. Mislim, vi imate povelju kojom priznajete Sjedinjene Američke Države. Da. To je nešto nevjerovatno, to je nezamislivo. Izdržali ste najezdu Turaka, najezdu Venecije, to je nešto nevjerovatno. Ta sama povijest i to... Malo su nas Francuzi kao i u finalu, ali... Dobro, to je bilo na prepad. To niste, oni su iskoristili vašu gostoljubivost, eto, recimo to tako. I u tome ste ispali veliki. Samo šetnjom tim tu Stradunom i gledanjem tog grada koji već tu tisućljećima obitava i drži te zidine, i to je nešto nevjerojatno. A naravno i te dubrovačke ljetne igre, one su, kao što ste i sami rekli, već imaju dugogodišnju tradiciju, kao i grad Dubrovnik isto tako. Tu su nastupala velika imena svjetske scene. Tako da je to prvotno i velika čast. Velika čast i radost. Što vas čeka nakon igara? Pretpostavljam da je dugo, toplo, radno ljeto. Ili? Pa evo, imam još par tjedana odmora. Imam jedan koncert u Malom Lošinju. I onda krećem u Strasbourg, u Francusku, zatim u Švicarsku, pa u Belgiju. Između toga opet u Francuskoj neki koncerti, Škotska. Isto što se jako veselim prvi puta sada. Hoće li biti opet okrunjenih glava? Pa ne znam, možda, ne znam. U svakom slučaju pred vama je, ja mislim, jako puno i izazova i pozornica. U svakom, ponavljam se, ali nemojte zaboraviti vratiti nam se ponovno u Dubrovnik. Vjerujem da dubrovačka koncertna publika je željna ovakvih trenutaka, pogotovo kada mladi ljudi dolaze i predstavljaju se. Da, ma neću nikada zaboraviti. Ja sam veliki lokal patriota i vjerujte mi, bio sam sad po Europi i uvijek mi je drago vratiti se u Hrvatsku. Stvarno, tu mi imamo jedno veliko blago što se tiče prirode, ali i ljudi. To je bitno. Hvala vam, pogotovo na ovoj posljednjoj konstataciji. Najljepše vam hvala što ste izdvojili vrijeme uoči priprema za koncert i bili na našoj ljetnoj pozornici Dubrovačke televizije. Hvala vama što ste mi imali. Poštovani gledatelji, dakle, bilo je to još jedno izdanje Ljetne pozornice. Svakako ostanite uz naš program, mi smo ponovno zajedno kada za to bude nove kulturne prigode.